Jedriličarski klub Uljanik održao je nedavno svečanu sjednicu na Bunarini gdje je predsjedništvo kluba priopćilo da je došlo do promjene naziva i logoa kluba. Nekada Uljanik plovidba, ovaj jedriličarski klub, sada se zove samo Uljanik, a po riječima njegovog predsjednika Hrvoja Markulinčića, prošla je godina bila burna za njih zbog činjenice da su izgubili svog nekadašnjeg glavnog sponzora. Nažalost, naš dugogodišnji glavni sponzor, naš Uljanik, više nije bio tu iza nas i nekako smo kao klub ostali negdje u nekakvom raskoraku. Međutim, okupila se jedna sjajna ekipa ljudi, ljudi koji su stvarno rekli ajmo nešto napraviti i ja im se neizmjerno zahvaljujem. Neke od njih ste vidjeli, ne želim ih posebno spominjati jer to su sve tihi samozatajni ljudi. Nakon osnaživanja takmičarskog pogona i fuzije s jedriličarskim klubom iz Pomera, stvorena je po Markulinčićevim riječima respektabilna ekipa od 30 takmičara. Danas jedriličarski klub Uljanik ima preko 30 aktivnih takmičara, optimista i laseraša i ono što je najbolje, predvođeni našim novim trenerima Darijom Klibom i Tinom Mihelić, ostvarujemo vrhunske rezultate, možemo reći da smo jedan od najuspješnijih klubova u malim klasama i tim kategorijama u prošloj godini u Hrvatskoj. U planu je, ističe Markulinčić, održavanje pozitivnog trenda. Prije svega sačuvati, to je glavni cilj, sačuvati ove krasne prostore, hangare na Bunarini isključivo za naše jedriličare, za jedrenje, jer pored 35 takmičara u malim klasama ovdje praktički sa svojim jedrilicama jedri što aktivno, što rekreativno još 40-ak ostalih brodova, tako da prije svega je cilj sačuvati jedrenje i ovaj klub na Bunarini, naravno za dobrobit cijelog grada i naše šire regije. Uloženi trud i rad isplatili su se, napomenuo je trener jedriličarskog kluba Uljanik Dario Kliba i dodao kako gotovo da nema prvenstva u klasi optimist koje nisu osvojili. Imali smo troje reprezentativaca za svjetsko prvenstvo, Buba Pulek, Tristan Tol i Marko Gumerčić i Mija Močinić koja je bila reprezentativka europskog prvenstva, ali onog momčadskog. Tako da imati četvero člana reprezentacije od 12 cijele Hrvatske, to je jako puno. Ja vjerujem da ćemo ove godine nešto slično ponoviti, možda ne u takvom omjeru, ali po tome kako djeca rade, vidim da će opet biti uspješno. Među puno zapaženih rezultata Kliba izdvaja. Bubu Puleka koji je bio 17. na svijetu, to možda ovako u brojici ne zvuči, ne znam kako top, jer nije bio na postolju, ali biti danas u prvih 20 na svijetu je jako teško, zato što na tom svjetskom prvenstvu dođu 255, ali najbolje djeci cijelog svijeta. Znači to je nekako limitirano, ne može doći bilo tko tamo, nego svaka nacija šalje 5 najboljih. I biti 17. to je, a ono skoro ravno pobjedi. Cilj za ovu godinu, objašnjava Kliba, je nastaviti s kvalitetnim radom. Nekako nam se dešava smjena generacije, neka djeca nam prelaze u lasera, tako da u optimistima onako, ajmo reći da nemamo te adute koje smo imali prošle godine, ali ja vidim ovi mlađi koji su bili prvaci do 12 i to da imamo jako dobru zamjenu i među ovim najmlađima se krije jako dobar potencijal, tako da ja se radujem svim budućim rezultatima. U ime grada Pule svečanoj skupštini jedriličarskog kluba Uljanik prisustvovala je zamjenica gradonačelnika Pule Elena Puh-Belči, kojoj je, kao i članovima izvršnog odbora, donatorima i simpatizerima kluba, na poklon uručena majica s novim logom.